i Barbara Matić, puno razloga za zadovoljstvo, sreću, brončana medalja. Jučer smo bili malo vinovnici tvoga nastupa. Bilo je onako malo sa Njemicom povuci potegni, ali bilo je opomena, ti si čekala, taktički odradila ovaj meč i osvojila broncu na oduševljenje publike. Pa da, znači ta borba za treće mjesto, imala sam protiv Njemice s kojoj se već borila prije, poznajemo se. I ja sam već borila s par Njemica, tako da je njezin trener to me sigurno dobro snimio. Tako da je bila napeta borba i mi smo spremali taktiku za nju i ona za mene, tako da je bilo zbog toga nije bilo velikih bacanja. Više je to bila pozicija, gard, kretnje i tako to. Ja sam se pokazala dosta bolje, ona je bila sam agresivnija. I mislim ona je dosta defanzivno bila. Da, nije imala ni jedan put nikakvu veliku šansu za nikakve napadne i nikakvo bacanje, tako da nije bilo baš velikog straha. Barbara Matić je jedna od naših najboljih džudašica. Berba medalja se nastava, to je najvažnije, ali možemo li samo vratiti stepenicu, znaš kakvi smo mi Hrvati, uvijek ono, a šta je bilo u polufinalu i tako dalje i tako dalje, odnosno je li se moglo do finala? A u polufinalu sam izgubila od Kanađanke koju sam prethodno već tu borila, sam se jedan poprijesnjena i da sam pobjedila. Iznenadila me, mogu reći da me iznenadila, nekako je puno agresivnije ušla, nisam baš bila spremna i baš me uhvatila nekako nespremno, nisam se uspjela pohvatati u borbi, ali eto, bit će bolje drugi put. Iz kojeg kluba dolaziš? Spojanke Splita. Da, Split. Profesor Hrvoje Sertić će nam sigurno reći, dok budemo vrlo brzo vidjeli malo i kadrove sa samog događaja, Sport nedjeljom je i popratio ovo veliko natjecanje. Zaista jedan sjajan spektakl. Moram priznati, evo, 17 godina smo u ovom poslu, novinarskome puno smo vidjeli sportskih događaja iz džuda dakako, ali nešto što je zaista veličanstveno, jedan spektakl, evo, dok vidimo te kadrove, što je to bilo i odnosno još uvijek se događa u Zagrebu? Nogometna liga prvaka, recimo tako. Tako skoro. Nešto, ili zlatna liga u atletici, otprilike dijamantna liga. Dijamantna liga u atletici, to su i Grand Prijevi u judu. Ima i jedna jača razina, to su Grand Slamovi, ali Grand Prije ima ih takvih desetak u svijetu i najjača svjetska natjecanja gdje judaši osvajaju bodove za kvalifikacije za olimpijske igre. Je li ovaj bio kvalifikacijski turnir? Jasno, bio je i osvojilo se i dosta bodova. Morat ćemo vidjeti sada gdje Barbara točno stoji u svojoj ranking listi, ali to će nakon završenog cijelog natjecanja biti idući tjedan obnovljena lista. Uh-huh. Mi imamo dvije, tri kandidatkinje kojima... Uz Barbaru imamo Ivanu Maranić i Tomislava Marijanovića koji su tu najbliži kandidati za nastup na olimpijskim igrama u Riju. Profesore, naravno, pratili ste pozorno djelovanje na samom tatamiju, možemo... Jasno. Što je bilo? Marijanović je, piše u novinama, bio razočaran. Što je sa ostalim našim sportašima, reprezentativcima koji su nastupili, barem evo do sad dok ovo pričamo? Mi trenutno imamo jaču žensku vrstu reprezentativnu nego mušku. Momci su se, oni koji su nastupili, solidno borili. I Denis Beljić koji je evo na kasnijeg pobjednika, on je u prvom kolu naletio na Rusa Magomedova, tako da je dobro se borio, 3,5 minute, ali izuzetno dobro spremljeni Rus koji baca i dvostruki evropski prvak, aktualni isto tako evropski prvak. Denis mu nije mogao pružiti puno više otpora nego što je. Tomo je prvu borbu završio sjajno. Drugu borbu isto tako krenuo taktički dobro, ali očito ga je Mađar isto tako, kao što je malo prije Barbara rekla, čitao, pročitao, spremili su jednu taktiku za taj njegov požrtvovno bacanje Sumiga Eši gdje mu je pričekao da mu zastane ta ruka i kontroliraju je i kasnije napravio polugu na što je Tomo nažalost izgubio. Kad govorimo o svjetskoj razini džuda, djevojke, rekli smo, su iznimno uspješne. Je se promijenila ta karta džuda? Kad govorimo o uspješnim reprezentativnim zemljama. Pa, i nije previše. Dominirale su i prije Europa, Francuska, Nizozemska, Belgija, Kuba, Japan. Nešto novo je možda u juniorskom i evropskom svijetu Hrvatska. Uh-huh. Sa prvim imenom kojeg imamo u studiju, Barbarom Matić, njenom sestrom Brigitom Matić i ostalim reprezentativkama koje su evo dobile i nagradu Dražen Petrović za najbolju, odnosno najperspektivniju mladu ekipu. Tako da bile su treće na juniorskom prvenstvu svijeta prošle godine.
Bili smo na dodjeli nagrade Dražen Petrović, naravno veselimo se uspjesima naših mladih sportaša, ali sad kad govorimo o uspjehu naše ženske reprezentacije, pa može jedna i druga strana prokomentirati. Kad govorimo o borilačkim sportovima, profesore ili Barbara, u tekvando, u karateu, u judu, uglavnom dame dominiraju. Gdje su muškarci? Pa ne znam, evo baš mogu reći za svoj klub, ima više curi, više žena nego muškaraca, pogotovo u mom godištu. U mlađim uzrastima nešto muškića, ali to vjerovatno kako muški zaostaju za ženama i onda u borbama ženske pobjeđuju muški, onda oni ne žele da ih muški tuče i onda se ispišu. Na trenizima, naravno. Ja. Čekaj, profesore, što se to događa? Zašto, kako to dame, evo, naša Megi je atletičarka? Barbara je džudašica. Kako to sad da imamo takav jedan disbalans, kažemo to tako, u odnosu na muškarce? Gdje su nam frajere nestali? Pa ne bi baš rekli da jeste nam nestali. Očito da je u džudu je, evo to, konkurencija na srce, možemo iskreno reći da je brojnija, snažnija da. Je konkurencija. Ne možemo reći da je manja kvaliteta. Sve ove djevojke izuzetno puno treniraju i one su u vrhu, ali nije tolika brojnost, recimo, po kategorijama. Aha. Kao kod muškaraca. Jasne. Možda i više nacija se u muškom džudu bave, ali neznatno više nego sa ženama. Tako da, ali to ne opravdava naše muške. Ali evo, imamo to u Marjanovića. Sutra će doći neki drugi Tomislav ili Goran Žuvela ili Vojo Vujević koji će osvajati evropska i svjetska odličja. Kako ide prema kraju razgovora, zanima me plan i program tvoj. Što je, naravno, krajnji cilj je 2016. godina. Pratit ćemo te sigurno sad posebno kad dođeš u sport na jedan, dobila si sigurno u startu 25% vjetra u leđa. Odmah u startu. Svidjela kako je bio, nisi bila tu, Kari Vukas, pomoći trenera Hajduka, kaže kad god dođemo u emisiju pobjedimo. Pivarić kaže kad god dođemo u emisiju mi odigramo dobro, ja igram dobro. Pa evo sad sigurno smo u to, tako da će i Barbara nastaviti sa žetvom medalja. Što ti je sad plan? Super, onda baš sljedeći vikend me očekuje evropsko prvenstvo u Bukureštu, Rumunjskoj i juniorsko evropsko prvenstvo koje brani titulu prošlogodišnje evropske prvakinje. I nakon toga imam svjetsko juniorsko prvenstvo u Majamiju koje također brani titulu svjetske juniorske prvakinje i nas, znači to prođe kako treba i sad se spremam za to. I to ja mislim to za ovu godinu da ima još mlađe seniorsko evropsko prvenstvo u 23. To je još upitno da li ću ići pošto mi je sezona bila duga i naporna pa ću vidjeti kako se bojno osjećala i kako bude stanje. Neću li ići na to ili ne. Za kraj, profesore, moram pitati kako nam je stanje u hrvatskom džudu. Ok, jasno, kad osvojimo medalju, sve divno, krasno, bajno, ali ima kako guranja po tepih ili je sve, kad govorimo o radu, transparentno, čisto, na nivou kakav profesor Srednjoškolskog fakulteta i želi. Pa jeste, mi smo sigurno jedan od najčišćih saveza, ako tako govorimo, guranja po tepih ili bilo kojih nepravilnosti. Ja sam radostan isto tako. Više sam mislio na rad trenera. Rad, kvalitetan rad trenera, gdje je struka baš postavljena ovako kako treba. Pa naši svi treneri su kineziološkog struke. Kineziolozi, izbornici i treneri ili su pri završetku fakulteta ili su već završili neke stručne studije ili kineziološki fakultet. Tako da je vrlo veliko zadovoljstvo raditi s njima i kad radimo planove i programe za iduću godinu, to uvijek radimo evo tu negdje u jesen, već za iduću godinu planiramo, lagano je s njima svima komunicirati. Zadovoljstvo je vidjeti njihove planove, programe, usklađivati to i napraviti. Evo upravo trener naše Barbare Matić je uvidio da je njena sezona trajala dugo već sa tim Grand Prix-ima na početku same godine. Nakon toga ja bih je trebalo naravno i posebno isto tako pohvaliti. Ona je kao juniorka osvojila brončanu medalju na evropskom prvenstvu seniorskom za seniorke u Montpellieru u četvrtom mjesecu. Opet evo blista i dalje. I tako sezona da ćemo je možda dugo. Ćemo je za taj 11. mjesec ipak odmoriti za ovo mlađe seniorsko, ali to ćemo još odlučiti, možemo reći stručni stožer. Vidjet ćemo kako će se osjećati i posle ova dva velika natjecanja gdje brane zlata na evropskom i svjetskom juniorskom prvenstvu.